Ti izbori nisu uključivali, niti su se u ikojem smislu odnosili na vječnu budućnost bilo kojega od tih pojedinaca. Međutim, što se tiče tih izabranih pralikova koje je gospodin koristio, oni su vjerojatno primili neke nadoknađajuće blagoslove u sadašnjem životu i u onoj mjeri u kojoj su ušli u duh božanskog plana, bilo im je dopušteno imati utjehu i radost, što im je bilo potpunom nadoknadom za bilo koje žrtve i kušnje prouzrokovane njihovim izborom i službom kao pralikova. Apostol rezonira upravo o toj temi izbora i pokušava pokazati da nikakva nepravda nije bila učinjena Izraelu po tijelu, time što se Bog okrenuo poganima da upotpuni iz njih izabrano novo stvorenje, ističući činjenicu da svemogući ima naklonosti za podijeliti i da je čisto njegova stvar kome će ih dati. On pokazuje da je Bog dao tjelesnom ili prirodnom Izraelu izvjesne naklonosti i prednosti kao naciji i nekima od njegovih potomaka prednosti i povlastice kao pojedincima, koristeći ih kao pralikove, i da su oni imali odgovarajući blagoslov, ali da gospodin ni u kojem smislu riječi ne bi bio dužan nastaviti sa svojim prioritetnim blagoslovima za njih i ignorirati druge ništa manje dostojne. Baš naprotiv, bilo bi u potpunosti ispravno da gospodin ukine svoje povlastice onima koji ih ne bi koristili i da ih okrene prema drugima. Poslanica Rimljanima poglavlja 9., 10. i 11. Štoviše, apostol bi htio da mi uvidimo da je gospodin predvidio kako će njegove povlastice Izraelu po tijelu rezultirati. Da nakon što su iskusili njegove blagoslove, oni ne budu bili izuzev malog ostatka prema Rimljanima 9. poglavlje 27. do 32. redak, u ispravnom stanju da prime najveći od svih blagoslova koje je on imao za dati, nagradu uzvišenog poziva, da sačinjavaju novo stvorenje. Da to ilustrira, on skreće pažnju na dva Izakova sina i pokazuje nam da bi napravio ilustraciju onoga što je Bog predvidio, da je trebalo biti stanje stotinama godina kasnije, Bog je napravio proizvoljan izbor između Rebekina dva sina, Jakova i Ezava. Gospodin je napravio pralikove od tih blizanaca. Jedan da predstavlja Izrael po tijelu, koji bude davao prednost stvarima ovog sadašnjeg života i prodao svoje nebeske prednosti za obrok od supe, zemaljske dobre stvari. U slučaju Jakova i Ezava, izabir Jakova da bude pralikom pobjednika bilo mu je zasigurno blagoslov, premda ga je to u značajnoj mjeri koštalo. Međutim, izbor Ezava da bude pralikom klase koja tjelesno razmišlja, koja daje prednost zemaljskim ispred nebeskih stvari, ništa mu nije bilo na štetu. Niti je to značilo da će on ići u vječne muke, niti da će pretrpjeti išta kao posljedicu u sadašnjem životu. Baš naprotiv, on je bio blagoslovljen. Baš kao što svjetovni tjelesni ljudi imaju danas vrstu blagoslova koje gospodin milostivo zadržava od izabranog novog stvorenja kao manje povoljne za njihove duhovne interese. Baš kao što je on uskratio izvjesne od zemaljskih blagoslova od Jakova, kako bi on u svom razočarenju i tako dalje mogao biti pralikom te klase. Jakov je međutim doživljavao radosti i blagoslove kakve Ezav nije i ne bi ih cijenio,
baš kao što novo stvorenje sada usred kušnji i razočarenja ovog sadašnjeg vremena doživljava mir i radost i blagoslov o kojima tjelesni čovjek ne zna ništa. Izjava Jakova sam ljubio, a Ezava mrzio, Rimljanima 9.13, mnogima je tvrd govor, zbog toga što riječ mrzio izgleda da sa sobom nosi neprijateljstvo, koje bi bilo neopravdano, barem koliko ljudski um može razabrati. Bilo čime što je Ezav učinio gore od drugih ljudi i zbog toga što mu je bilo pripisano od rođenja prije nego su učinili išta dobro ili zlo. Riječ mrzio očito je značila ljubiti manje, kao također u 5. Mojsijevoj 21. poglavlje 15. do 17. redak. Misao je bila da je Jakov bio omiljen gospodinu, a Ezav omiljen manje. I njih dvojica, kao što apostol pokazuje, bili su pralikovima duhovnog i Izraela po tijelu. Božja naklonost ka Izraelu po tijelu, predstavljenom po Ezavu, bila je manja od njegove naklonosti prema duhovnom Izraelu, kasnije rođenom, koji je bio predstavljen sa Jakovom. Sa tom mišlju sve je u skladu i dosljedno je. Upravo te zato podigoh. Kao dokaz svoje tvrdnje da je gospodin cijelo vrijeme iskazivao autoritet, vrhovnu vlast, u zbivanjima čovječanstva i sa potpunim priznanjem njegovog prava da to čini, apostol navodi slučaj Faraona koji je bio kralj Egipta u vrijeme izbavljenja Izraela. On citira gospodinove riječi kroz Mojsija iz 2. Mojsijeve 9.16. Upravo sam te za ovo podigao da na tebi pokažem svoju snagu i da se objavi ime moje po svoj zemlji. Tako dakle smiluje se kome hoće i otvrdnjuje koga hoće. Poslanica Rimljanima, 9. poglavlje, 17. i 18. redak. Francuska vlada prije nekog je vremena izdvojila nekoliko zatvorenika koji su bili pravomoćno osuđeni na smrt, dajući ih u ruke znanstvenika da na njima naprave eksperiment u vezi utjecaja straha na čovječanstvo. Jedan je bio stavljen u ćeliju, što se tiče kojemu je bilo rečeno da je zatvorenik u njoj umro noć prije od crnih boginja i da će i on vjerojatno dobiti istu bolest i umrijeti prije jutra. Predskazanje se je obistinilo, premda pacijent sa boginjama nikada nije bio u toj ćeliji. Drugi je bio svezanih očiju i malo su ga porezali po ramenu. Bilo mu je rečeno da će krvariti do smrti u interesu znanosti kako bi se utvrdilo koliko je dugo potrebno da se prouzroči smrt krvarenjem iz male rane na arteriji na ramenu. On je bio samo ogreben i izgubio je nekoliko kapljica krvi. Ali napravili su pripremu s kojom je on mogao osjećati kako voda, topla poput krvi, teče niz njegovu ruku i čuti je kako zapljuskuje dok pada sa njegovih prstiju u posudu. On je umro za nekoliko sati. Nitko ne bi tolerirao takvo postupanje prema zakonu poslušnim građanima, ali nitko ne bi razumno našao pogrešku sa tom procedurom u povezanosti sa ljudima čiji su životi već bili izgubljeni pod zakonom. I jednako je tako sa gospodinovim postupanjem sa njegovom ljudskom obitelji. Da je čovjek nastavio biti poslušnim Bogu, on bi ostao slobodan od osude na smrt. I ostajući tako, imao bi izvjesna prava pod božanskim zakonom koja sada nema. Kao rasa mi smo svi bili okrivljenici i svi osuđeni na smrt. Rimljanima 5.12. I gospodinu je bilo po volji pokazati svoju moć i mudrost u povezanosti sa nekima od tih optuženika na jedan način, a sa drugima na drugi način, kako je on izabrao. Mi smo to već zapazili u povezanosti sa Amalečanima i Hetejcima i Kanancima, za koje je Izraelu bilo zapovjeđeno da ih uništi. Izrael predočava gospodinove vjerne u budućnosti
i njihovi neprijatelji predočavaju namjerne grešnike i neprijatelje pravednosti budućeg doba. Mi smo zapazili da je isto načelo bilo ilustrirano u uništenju Sodome i Jerihona i u uklanjanju tisuća Izraelaca kroz pošasti i u udaranju Uze koji je samo bio ispružio svoju ruku da uhvati kovčeg, narušavajući tako njegovu svetost i Gospodinovu zapovjed. Gospodinovo korištenje faraona i različitih pošasti na Egipćane, uključujući pogubljenje prvorođenih od čovjeka i zvijeri i konačno svrgavanje egipatskih vojski u Crvenom moru, su u skladu s tim ilustracijama. Jer Egipćani su kao dio čovječanstva bili osuđenici pod smrtnom presudom i s njima se je moglo u skladu s time postupati, bez i najmanje nepravde, da se proširi Božje dostojanstvo i da se obznani njegova moć u povezanosti sa izbavljenjem njegovog predodžbenog naroda Izraela. Slično tome, s druge strane, Bog je pokazao ogromnu naklonost nekima od tih osuđenika, Abrahamu, Mojsiju i drugima, praveći kroz njih praslike dobrih stvari koje on namjerava u potpunosti i stvarno ostvariti u bliskoj budućnosti. I to bez, u nikojem smislu riječi, oslobađanja Abrahama, Mojsija, faraona ili drugih od njihovog udjela u smrtnoj osudi, nego ostavljajući da to djelo bude ostvareno kroz otkupljenje koje je u Kristu Isusu našem Gospodinu. Vidjevši jasno činjenicu da je Bog iskazivao vrhovni autoritet među svojim osuđenim stvorenjima i da je bio izabrao da neki budu imali jedno iskustvo, a drugi drugo, i da su sve te stvari bile samo ilustrativne činjenice, teme, priprema, kao što apostol pokazuje, velikog izbora novog stvorenja tijekom ovog evanđelskog doba, treba nam biti očito da niti u jednom slučaju Bog nije prisilio ili prekršio ljudsku volju u niti jednom od tih izbora. To će nas zadovoljiti jer bilo bi suprotno božanskom programu ikada prisiljavati ljudsku volju. Izabirući Abrahama, Izaka, Jakova i Mojsija i tako dalje kao praslike i ilustracije, Bog je izabrao ljude čiji su umovi bili u općenitom skladu sa njegovim planovima i otkrivenjima. Ipak nije bilo nikakve sile da ih obuzda da su željeli drugačije. Stoga, slično tome, izabirući ljude da ilustriraju suprotnu stranu i suprotna načela, takve kao Išmael, Ezav, Kananci, Sodomljani, Egipćani, Gospodin je opet izabrao ljude u skladu sa njihovim prirodnim sklonostima. Ono što mi želimo naglasiti je da kao što Bog nije prisilio volju Abrahama, Izaka, Jakova, Mojsija itd., da tako nije prisilio volje onih koji su učinili zlo i ilustrirali izvjesna zla načela. Gospodin se je bavio samo sa određenim klasama u skladu sa njihovim vlastitim sklonostima. Objavljujući o faraonu da ga je zato podigao, mi pod time stoga ne razumijemo da to znači da je Bog ostvario u faraonu loš karakter, da ga je podigao u smislu da ga je prisilio da bude loš karakter. Trebamo razumjeti da je između različitim nasljednicima egipatskog prijestolja, prema običaju tog naroda, Bog tako bio odredio da kroz smrt nekih od članova kraljevske obitelji u međuvremenu taj određeni faraon dođe na prijestolje zato što je on imao takav tvrdoglav karakter. Da bi njegova borba protiv Boga i Izraela s pravom opravdala pošasti koje je Bog predodredio, ne samo kao znak njegove naklonosti prema Izraelu i njegove vjernosti obećanjima datima Abrahamu, Izaku i Jakovu, nego što su osim toga te pošasti na Egipat bile namijenjene da u nekoj mjeri nagovijeste ilustriraju pošasti s kojima će ovo evanđelsko doba završiti. Prve tri i sedam posljednjih pošasti. Otkrivenje 15.1.